Dvanajest. Tolv Pića Drekke varo Ja pijem čaj Ja i trega te Ja pijem kavu Ja i trega kafe Ja pijem mineralnu vodu Jeg drikker dansk vand. Piješ li čaj s limunom? Drikker du te med citron? Piješ li kavu sa šećerom? Drikker du kaffe med sukker? Piješ li vodu s ledom? Drikker du vand med is? Ovdje je tulum. Her er der fest. Ljudi piju pjenušac. Folk drikker champagne. Ljudi piju vino i pivo. Folk drikker vin og öl. Piješ li alkohol? Drikker du alkohol? Piesli whisky. Trækker du whisky? Piesli kolu s rumom? Trækker du rom og cola? Ne volim pjenušac. Jeg kan ikke lide champagne. Ne volim vino. Jeg kan ikke lide vin. Ne volim pivo. Ja kan ikke lide öl. Beba voli mlijeko. Babyen kan lide melk. Dijete voli kakao i sok od jabuke. Barnet kan lide kakao og æblemost. Gospodja voli sok od naranče i grejpa. Kvinni ka lide abelsin tjus i grejp tjus.